It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went to bed, couldn't get up in the morning. It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went. Pozdrav, dobrodošli u novi video. Danas osnovna škola na redu. Albert Schweitzer Schule se zove. Zatvorena. Ima, ja mislim, nisam sad siguran u biti koliko ima da je zatvorena. Bio je ovdje nedavno veliki požar, pa smo morali dolaziti vatrogasci. U svakom slučaju radi se o osnovnoj školi, kao rečeno, koja je napuštena. Nije sad klasični lost place, već je jednostavno više nije u uporabi. Ima ovdje i kolega, vidio sam, koji također slikaju i snimaju. Policije nema, pitao sam, susjedi su mirni, tako da imat ćemo mira. Ajmo. Sve je već ispražnjeno. Ploča je ostala.
Sad smo u dijelu škole gdje je objekat, gdje je škola gorila. Znači ovo je sve izgorilo. Po zadnjim informacijama, bar onima koje ja imam, netko je podmetnuo požar, bit će neki klinci, tako da je ovaj dio objekta izgorio. Evo ga, znači još jedna lokacija završena. Sad imamo i osnovnu školu među videima. Do sljedećeg puta. Vidimo se.